A u studiju Novog dana s nama je Igor Vujović, predsjednik Društva za zaštitu potrošača. Potrošač, dobar vam dan, dobrodošli. Dobro jutro, dobar dan. Pratimo zajedno još od sinoć cijelu ovu situaciju. Kako se vama iz pozicije Društva za zaštitu potrošača čini komunikacija s jedne strane i nadležnih tijela, prije svega ministarstva, državnog inspektorata, ali s druge strane i same punionice iz koje prema neslužbenim informacijama postoji sumnja da stižu ove bočice koje izazivaju reakcije. Za sada je to prije svega problem sa grlom i sa usnom šupljinom, no temeljno pitanje ostaje zašto poslije 4 dana još uvijek nemamo jasan odgovor na pitanje je li ovo prijetnja sigurnosti i javnom zdravlju ljudi? Pa vidimo, evo, iz par primjera ne bih rekao da, kao što se govori, da je to izdvojeni slučaj. Da je izdvojeni slučaj, onda bi bio jedan. Sad vidimo da već ima više osoba. Znamo i za onaj slučaj u Rijeci prije ljeta. Tako da, zašto im treba? Naravno da ta analiza ne može se napraviti jako brzo, ali da je trebala bolja komunikacija institucija sa građanima, definitivno da, jer u ovakvim trenucima još su građani od straha, od korone i tako dalje. Da ih se sad malo smiri, sad im je tek ono, stalno nam se pojavljaju neki takvi primjeri. Što vi kao ljudi koji predstavljate potrošače, građane, tražite u ovom trenutku od nadležnih institucija? Pa da se da li je to stvarno od konkretnog proizvođača i gdje je to došlo i kako je to došlo. Naravno, tu se uvijek mora razmišljati o posljedicama ozljeda tih ljudi, kakve će te posljedice biti i kako će oni nadoknaditi to ako su, znači, no, to morat ću u sudski proces, naravno, ne. Naravno, prije svega je briga za javno zdravlje ljudi. Na koji način bi trebalo postupati u ovakvim situacijama? Kakvim vidite ovu izjavu ministra Beroša da ne preporuča piti različite napitke, da je najsigurnije piti vodu? Dakle, iz te izjave zapravo ne možemo saznati gotovo ništa o čemu je riječ. Dobro, ne bi baš to tako rekao. Normalno, on je to mislio dobronamjerno, ali tržišno to nije korektno, jer ne možete vi sada sve proizvode izbjegavajte i pite vodu. Mislim, to malo onak nije korektno. S druge strane, imamo očito nove pacijente jutros. Dakle, očito postoji neki problem za koji bi bilo ili važno vrlo jasno saznati o čemu je riječ. Na kraju riječ bilo bi svim potrebno, građanima u Hrvatskoj. Da, obavezno. Ali građane treba smiriti. Sad, evo, rekli ste 4 dana već, koliko mi čujemo od potrošača, nije im sve jedno. Ne? Naravno, prije 4 dana su svi više manje dobili istu poruku iz određene bolnice da se izbjegavaju pića taj i taj. To je vrlo zanimljivo. Kako vi vidite zapravo to da je ova cijela priča krenula iz zapravo potpuno anonimnih izvora po društvenim mrežama koje je vrlo teško provjeriti. Između samih građana. Tako. I koje zapravo nemaju svoj jasni izvor i potvrdu. Dakle, je li to propust neko koji je trebao odmah, nakon što se dogodio taj slučaj u Rijeci, obavijestiti javnost o čemu je riječ? Gledajte, policija je bila obavještena, državni inspektorat je bio obavješten. Ali javnost nije bila obavještena. A posebno u današnje vrijeme građani više vjeruju jedni drugima u takvim nekakvim situacijama nego institucijama. Nije li to porazno? Pa je. Kada građani izgube povjerenje u institucije, to je jako porazno. Što sada? Postoji i europski sistem uzbunjivanja koji je vrlo jasan. Zašto se i do ovog trenutka u njemu nije ništa učinilo? Dakle, zašto nemamo nikakvo upozorenje koje bi bilo na razini i hrvatskih i europskih institucija? Zato smo iznenađeni. Mi smo uvijek iznenađeni. Postoji naravno sustav i RAPEX, postoji uredbe koje se moraju pridržavati. Apsolutno niti jedan proizvod ne smije nanijeti bilo kakvu štetu potrošaču. Da li je to zdravstvena, fizička, na imovinu ili tako dalje. Znači, postoji sustav i sve. Kako se ovo provuklo, da li je to nemoguće ugotoviti da su određeni proizvodi, hajmo reći, nezaraženi, ali ne za konzumaciju, to je malo onak stvarno fascinantno. Idemo sada pogledati prije svega reakciju koja je stigla iz Coca-Cole. Dakle, puno je upita i jutros smo iz redakcije N1 poslali još jedan upit na te sve upite. Nema odgovora, evo što je jučer objavljeno.
Svjesni smo izoliranog slučaja povezanog s jednom staklenom bočicom Romer Quelle Emotion Blueberry Pomegranate 330 ml. Izražavamo našu duboku zabrinutost i nadamo se brzom i potpunom oporavku osobe uključene u ovaj slučaj. U potpunosti smo otvoreni za suradnju sa svim nadležnim tijelima. Što vi kao predstavnik Društva za zaštitu potrošača možete iščitati iz ovog priopćenja? Pa uopće me ne iznenađuje takvo priopćenje, posebno ovo da je izdvojen slučaj, izoliran slučaj, to mi je apsolutno jasno da će tako postupiti. Naravno, i dok druga strana nema konkretne dokaze da su oni u tome, oni će držati ovakav stav. Kao kompanija koja je gigant, naravno da možemo mi reći kao ljudi bilo bi u redu pa nešto, ali konkretne dokaze i sud dok njima ne naredi, oni neće ništa napraviti. Stiglo je nakon toga još jedno priopćenje, očito zbog činjenice da se ovdje naglašava da je riječ o izoliranom slučaju, a naveče smo već imali 4 nova slučaja. Jutros imamo i nove pacijente, kao što je to za N1 izjavio ministar Beroš. Dakle, očito nije riječ o izoliranom slučaju, ali isto tako kompanija tvrdi da će sve uzorke poslati na neovisnu analizu. Što to znači neovisnu analizu? Da dakle sumnja da se ova analiza koja se provodi u Hrvatskoj u nadležnim institucijama može smatrati relevantnom. Pa gledajte, oni uvijek mogu, dok njima sud nešto ne naredi, oni uvijek mogu uzeti nezavisni nekakav laboratorij u cijeloj Europi koji su priznati i certificirani. Naravno da mi imamo isto laboratorije, Hrvatska agencija za hranu i poljoprivredu isto ima svoj laboratorij. E sad, oni uvijek mogu reći mi to ne priznajemo. Ali to mi ne priznajemo, mora reći u nekakvom sporu, u nekakvom sudu, jer je sud taj koji određuje koji će biti laboratorij, koji će se analizirati. Pratimo sve ovo. Zadnje pitanje, čuli smo Coca-Colu, čuli smo ministra, očekujemo novu presicu u 9 sati. Što je vaša poruka iz Društva za zaštitu potrošača građanima? Ha, gledajte, nema nekakve poruke, do sada isto moraju paziti koje stvari piju, normalno, posebno kad se desi ovakva situacija, lako se praviti pametan. Ne. Sad, da ću ja izbjegavati nekakva pića i to neću, a vjerujem da neće ni potrošači. Ali će biti jedno vrijeme u određenom strahu i to će proći. Potvrde li se neke sumnje da su ovi slučajevi povezani, treba li onda povući proizvode sa polica? Apsolutno. Apsolutno, proizvodi se moraju maknuti, državni inspektorat ima te ovlasti i treba se maknuti proizvode apsolutno i snositi posljedice one koje je kriv za to. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vama.